mene lično ne zabrinjava, jer ja svakako ne vjerujem u budućnosti da će to, taj penzionerski sistem uopće opstati. Pričam na globalnom nivou, nije mi jasno kako će to, pogotovo ako znamo te omjer radnika, omjer penzionera, doprinosi, iseljavanja, loša stopa nataliteta, kako će uopće to matematički se pokriti. Tako da, što se mene lično tiče, nešto i ne razmišljam o tome. Pa nekako sam mišljenja da čovjek treba da malo individualno preuzme inicijativu. Država kod država, ako ste radili, vjerovatno ćete i dobiti neku penziju. Sad će ona zavisiti od toga šta ste radili i gdje ste radili, jeli? U budućnosti, teško je to sad reći. Ja opet mislim da to će sve morat se nekako drugačije reprogramirati. Uopće ta penzija, ako što i mi sad poznajemo, mislim da je nemoguće da očekujemo da će to moći ekonomski opstajati. Pitanje je matematika. Tri radnika, jedan penzionir. A mi niti imamo radnika, niti imamo nataliteta. Ne znam kako će to matematički se pokriti, lupam za 20 godina. Ako uz stopu iseljavanja, nisko plaćene poslove, ne može to opstati po meni. Država možda trebala samo zdravstvo. Zdravstvo malo jače to odraditi, u smislu da pruži opet penzionerima stabilnost, jer stabilnost ta je najbitnija, da se mogu, imaju osjećaj da se mogu osloniti na sistem.